Dobar grom, dobar vak. Jeno i vjerje Tomića, Beljo, čujemo se! Opet Beljo. Tvoja izreka, svako misli da nam Belja tone. Belja opet glavi šampione, sada ćemo vidjeti bika pod imenom Grom. Pogledaj paketa. Onaj red je bilo i udario je jednu dvaku. Evo Benta, Peša nas napušta, Bešići pozdravlja organizatora, pozdravlja i skup. Sretno Bešići. Posao je borba, ide zadnja u ovom krugu, pa idemo sa polufinalnim borbama. Ide Duman sa Miškom. I Radić sa Firmom. Obrati pažnju narišta na baketa Muje Hrvačića. Gdje si Mujo? Organizator, ti se zahvaljuje što si došao danas sa svojima. Gledaj baketa. Opasan je taj baket. Dumane i Radiću, pripremite oba svoje volove po svoje borbe. Dobro, njega ustavim. Da, da, gdje će pobjeći. Može ništa Grom uraditi. Može li sad uprijeti onoj sili? Kakav je Bake opasan Vika i dobio ovom borbu. Opet Mujo pobjedi. Pazi na me, Bik. Mujo, čestitamo Mujo odavde. Tebi, tvojim navijačima, pozdrav i Adisu Omiću. Pozdrav Sanici. Gornje Sanici. Ja sam njegov ustao, vidi, želim.